Across the sea, across the deep blue sea, across the sea. Ima mjesta na ovome svijetu gdje je priroda još uvijek očuvana, gdje vladaju harmonija i ravnoteža. Mjesto gdje se granice vidljivog i nevidljivog svijeta isprepliču do točke u kojoj mašta postaje stvarnost. Na takvim se mjestima nastanjuju razna čudesna bića i žive u skladu sa prirodnim svijetom oko sebe. Istra je puna tih čarobnih putaka, ispod čije se površine kriju priče i zemlje čuda i čarolije. Jedna od takvih mjesta zove se Dandobar, zemlja prepuna mirisa, boja i pozitivne vibracije, u kojoj život teče u skladu, harmoniji i veselju. God je otvorena duha i željan dobrog dana može uvijek zaviriti u Dandobar i njegov čaroban vrt, napiti se zdrave vode i nahraniti duh pozitivnim vibracijama, upoznati se i družiti sa malim dandobarcima ili pak šetati sam. Kako god, u ovom svijetu priča i dogodovština ne manjka, treba samo zafučkati, osmijeh na lice navući i već će se priča nova od nekud stvoriti ili ti u njoj.